Pod predsjedanjem najstarije izabrane vijećnice uspješno su odrađene dvije točke dnevnog reda. Podneseno izvješće o rezultatima lokalnih izbora za grad Livno, vijećnici dali i potpisali svečane izjave, a zapelo kod izbora i imenovanja. Prekid je jednostavno zato što se politički subjekti nisu usuglasili oko izbora za članove povjerenstva za izbor imenovanja i administrativna pitanja, a time i za predsjednika gradskog vijeća i do predsjednika. Za razliku od prethodnog saziva gradskog vijeća, odnos snaga je drugačiji, tako da dosadašnji koalicijski partneri HDZ, BiH i SDA nemaju stabilnu većinu. Činjenica jeste dakle da niko nije imao 16 ruku za bilo što bi mogao da izglasa sigurno. Mislim da smo do sada možda najspecifičnijoj situaciji. Ja vjerujem, evo zakazana je sljedeća sjednica utorak, da će svi politički subjekti koji participiraju u gradskom vijeću naći zajednički jezik, a mislim da nam je svima zajednički interes da se što prije konstituira i da krenemo raditi, jer bez toga smo dosta limitirani. Više ozbiljnosti i aktivniji rad od 31 vijećnika u prethodnom sazivu gradskog vijeća očekuju i građani, ali i nevladin sektor koji je vršio monitoring grada vijeća i gradske uprave. Samo njih 8 je aktivno, znači dolaze pripremljeni na sjednice, a čak 3 vijećnika se nikada nisu javili za riječ, njih 14 je srednje aktivno, znači da su tijekom svog mandata samo jednom ili dva ili tri puta javili za riječ. Inače, novi saziv Livanjskog gradskog vijeća šarenije nego ikada, a čine ga 11 vijećnika HDZ-a BiH, 8 iz HDZ-a 1990, 4 iz Hrvatske republikanske stranke, po 3 iz Stranke demokratske akcije i Županijske neovisne liste i 2 iz SDP-a.